kome ja da sudim? Zar lopovu, lašcu, kurvi što prljaju dušu i srce im čisto? Zar samo zato što vještije krijem da baš kao oni činim to isto? Ljubavniku nekom koji pokraj tuđeg muža sa njegovom ženom hladi svoje vruće strasti. Kad se samo sjetim koliko li sam i sam puta u zagrlje vreli tuđoj ženi znao pasti. Ili možda prevarantu koji vješto mulja, od kojeg ja sam možda 100 puta veća hulja. Prevarantom, biti u ova vremena luda, treba imat zbilja velika i čvrsta muda. Svi smo tek đaci u školi života. Svatko od nas jednom svoja djela plaća. A učitelj, život, pravedan i strog, po djelima našim nam pravedno vraća. Kome ja da sudim, dragi moji ljudi? O čijem da grijehu i djelima pišem? Zar ja da po vašim životima bludim, a možda od svih vas sam griješio više?